Oh, they give it as urgency, dog. This is what's happening. Evo, dobar dan svima, drago mi je što vas vidim u ovolikom broju. Na današnjoj presici ćemo govoriti o prijedlogu SDP-a za izborne jedinice, odnosno način uređenja izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj. Pa zato su sa mnom Karlo Klarin, predsjednik županijske organizacije SDP-a i Mirela Kmetović, saborska zastupnica i politička tajnica SDP-a. Dopustite mi da kažem tri rečenice o Šibeniku. Kao što znate, Šibenik ima 10% manje stanovništva nego prije 10 godina i tome je tako, pa ja bih rekao da je to rezultat načina vladanja HDZ-a u ovom gradu. Stranačka zapošljavanja, to ću naglasiti, isključivo stranačka zapošljavanja, povećanje cijena svih usluga koje grad pruža građanima bez povećanja i kvalitete iste i potpuno nerazumijevanje za rješavanje svakodnevnih problema građana. To su stvari koje mažu oči i koje pokušavaju, ajmo reći onima koji donose takve odluke, osigurati koliko toliko miran san da nešto radi po tom pitanju. Ono što nam treba je, i to sam govorio više puta, besplatni vrtić, omogućavanje, odnosno rješavanje parkinga za sve stanovnike grada Šibenika, cjelodnevni boravak u školama, izgradnja i uređenje novog staračkog doma, uređenje rive, rješavanje javne rasvijete, prometna infrastruktura, odnosno povezivanje zaleđa sa centrom Šibenika. Pa Tonči, dobar dan svima, lijepo se vidjeti. Evo, kao što Tonči i najavio, ja ću samo kratko se osvrnuti i na popis stanovništva što se tiče županije. Nažalost, podaci nisu dobri. Mislim, mi smo svi tu koji živimo zapravo i znali da nas ima malo, a rezultati su pokazali da smo pali ispod 100.000. Predlog SDP-a o reustroju izbornih jedinica, o kojem će nam reći nešto više moja kolegica Mirela Ahmetović, potpredsjednica SDP-a Hrvatske. Hvala lijepa, evo i ja vas pozdravljam. Ono što je danas tema jeste zapravo preustroj izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj, a zbog čega je to tema, već su neke moje kolege. Govorimo o tome da ovaj postojeći sustav izbornih jedinica i protiv Ustava Republike Hrvatske koji jamči zapravo jednaka prava svim građanima Republike Hrvatske. A kad kažem jednaka prava, onda mislim na činjenicu da primjerice jedan glas u Slavoniji vrijedi više nego jedan glas u Dalmaciji. Upravo zbog toga što su izborne jedinice danas podijeljene na način da broj stanovnika, broj birača odstupa za više od 5%, pa negdje doseže i više od 10%. Naročito je to moguće utvrditi ako usporedite upravo ovu dalmatinsku regiju sa slavonskom regijom. Okvirno razlozi zbog kojih predlažemo promjenu ustroja izbornih jedinica, a naravno uvijek počevši od toga da je postojeći sustav nepošten, da omogućuje HDZ-u zapravo učvršćenje na vlasti, a to je potvrdio neki dan sam demograf Šterc, koji je rekao da je ovakav ustroj učinjen upravo po nalogu tadašnje administracije, naravno koja je bila pod HDZ-ovom vlasti. Nepravilan, nezakonit, neustavan, namješten, onda nema druge nego da pokušamo to promijeniti. Za razliku od HDZ-a, koji pokušava sada svojim spinovima degradirati ovakav prijedlog, SDP je demokratska stranka i ovaj svoj prijedlog daje na raspravu širokoj javnosti na dodatne prijedloge, na dodatne korekcije, na eventualne protuargumente, ali nikako ne laži i obmane kakve se ovih dana plasiraju u medijima od strane HDZ-a, od strane visokih dužnosnika HDZ-a, koji pod svaku cijenu pokušavaju održati ovaj postojeći, nepravedan i nepošten sustav kakav samo njima i njihovom koruptivnom djelovanju i koristi.